dobro večer svima. Evo, hvala svima što su, svima što smo se ovako skupili u jednom, ja bih čak rekao onako, broju, da poslušamo, evo, na moju zamolbu, našu sugrađanku koja je, recimo, rekao bih ovako ugrubo, ima šta reći na temu Centra za poduzetništvo i uopće razvoja neke poduzetničke priče unutar grada, predlog razvoja poduzetničke nekakve priče unutar grada Đakova o modelima razvoja poduzetničkog centra i uopće o toj nekoj problematici koja, evo, i meni sad svjedoci ste u ovoj nekoj uvodnoj riječi, možda mi malo fali terminologije riječi, jer ja doista nisam ekspert u tome, ni daleko od toga, ali bi volio u ovoj nekoj komunikaciji, kad govorimo o Centru za poduzetništvo, da dobijemo svi zajedno jednu informaciju više. To je nekakva poanta, evo, nekakve ove prezentacije, evo, kažem, na moju neku zamolbu, naša sugrađanka sa privremenom radu u Osijeku, koja je već sad dugi niz godina se bavi s tom pričom, sa tom problematikom. Zamolio sam je da nam onako ukratko, u jednom školskom satu, tako smo otprilike komunicirali, da nam malo izloži što to je, kakvi su nekakvi teoretski modeli, u kom smjeru može ići ta nekakva priča, kakvi bi bili nekakvi početni, neki kapital kadrovski, kakav god hoćete. Jer, kažem, moram priznati, i meni je to velikim dijelom nepoznato, vjerujem da i kod vas, kod nekog više, kod nekog manje, ima tu dosta onako nekih upitnika i na neki način želja mi je da, evo, možda da započnemo sa nekakvom javnom raspravom, evo, da ovo bude možda nekakav početak, jer to je nešto što nam je neminovno. Evo, to je nekakav moj osobni stav, evo, stav nekakve opcije unutar grada koju zastupam, a vjerujem i stav svih nas ovdje, jel, da bez ove priče poduzetništva, da u stvari teško možemo nešto napraviti konkretnije u gradu. Samo ovo zamislila kao klasično predavanje, već više kao nekakav razgovor o tome što bi svi zajedno htjeli napraviti i što bi mogli napraviti. Ja vam, nažalost, vrlo vjerojatno neću dati odgovore na pitanju što se ovdje točno treba napraviti, to će najbolje znati oni koji su za to naravno odgovorni, a eventualno mogu dati nekakve modele i primjere što se to napravilo negdje dalje. Možda još da se kratko čisto predstavim, inače radim u poduzetničkom inkubatoru BIOS. Poduzetnički inkubator nije isto što i Centar za poduzetništvo, o tome ćemo malo kroz razgovor, tako da možda ni nisam najkompetentnija osoba da pričam o Centru za poduzetništvo, ali vjerujem da mi je to vrlo bliska mi je tema, pa da ćemo moći to nekako skupo usaglasiti što biste vi htjeli. 6 godina, dakle, radim u poduzetničkom inkubatoru BIOS-a, inače radim i kao vanjski predavač za algebru i to vezano uz provedbu projekata, odnosno edukacije za voditelja projekata financiranih sredstvima Europske unije. Znači, između ostalog, osim posla koje odrađujem u BIOS-u, predajem i pišem i provodim projekte koji su financirane sredstvima Europske unije, tako da sam nekako mišljenja da osobe koje će danas sutra raditi u centru, da treba imati i takve kompetencije, odnosno da treba imati barem interes za provedbu, odnosno pisanje projekata financiranih sredstvima Europske unije. E sad, što se tiče Đakova i samog Centra za poduzetništvo, postoje različiti modeli funkcioniranja. U našem, reći ću našem kao đakovačkom slučaju, Centar za poduzetništvo je gradski. Znači, Centar za poduzetništvo može djelovati kao nekakva privatna institucija, recimo kao udruga, što je slučaj u Osijeku, i može biti samoodrživo, odnosno može se sam financirati. U slučaju Đakova radi se o gradskoj tvrtci koja će vrlo vjerojatno, ja se sad opet ne razumijem u te detalje, primati nekakvu potporu od strane grada u obliku da li mjesečnih, godišnjih ili kakvih već subvencija. Odnosno, biti će na neki način da će se vjetar u leđa kako bi pomogla poduzetnicima koji funkcioniraju i rade na području Đakova i općenito Đakovštine. Pitanje, što je zapravo presudno kako bi jedan centar za poduzetništvo u jednoj konkretnoj lokalnoj zajednici zaživio? Pa evo, ja kao rođena Đakovčanka mogu pripomoći samo, evo, kao sugrađanka kako bi ovaj centar za poduzetništvo zaživio. Ono što bi bilo zapravo presudne važnosti je tim koji želi raditi. Znači, tim koji je sposoban pokrenuti, odnosno razviti one ideje o kojima se već godinama raspravlja i zapravo biti nekakav suport građanima da
da ostvare svoje poduzetničke poduhvate. Koje su to karakteristike ljudi, osoba koji u tom centru bi trebali biti? Svojedobno je taj centar ovdje najavljivan kao servis svim poduzetnicima u gradu. Što to konkretno u praksi znači? Pa u praksi znači da bude ta osoba motivirana, sad da li će biti jedna osoba ili nekoliko osoba motivirana, znači da pomogne, ali budući da su sada jako bitni za razvoj poduzetnika fondovi iz Europske unije, bilo bi dobro da ta osoba ima sposobnost povlačenja sredstava, s obzirom da je to zapravo najveći jedini izvor prihoda danas u našoj zemlji. Kad pogledamo u odnosu na krizu, vrlo je bitno da se ta osoba zna, ima odnosno alate da bi povlačila sredstva i provodila nekako projekte. Da bi centar zapravo bio samoodrživ. Što radi BIOS u Osijeku? Poduzetnički inkubator BIOS je zapravo isto tako poduzetnička potporna institucija. Centar za poduzetništvo i inkubator nisu isto, znači dvije su različite stvari. Osim što se pruža subvencionirani najam poslovnog prostora, isto tako smo suport, ali i poduzetnicima koji su unutar inkubatora. Kao Đakovčanka, ako pratite, pretpostavljam ova zbivanja ovdje, što mislite, kakva je poduzetnička klima ovdje u Đakovu? Ako još uvijek nemamo centar za poduzetništvo kao jedinica lokalne samouprave. To ću prepustiti gradskim vlastima, ja se nadam da su oni sposobni i kadri i da će ovo stvarno zaživjeti u nekoj bližoj, a ne dalje budućnosti.